U ovom kratkom videu otkriću vam jednostavan, ali izuzetno učinkovit, unikatan trik protiv miševa i štakora za koji vam treba samo par minuta. Rješenje je jeftino, zanimljivo i u mnogim slučajevima djeluje bolje od klasičnih zamki i otrova. Iako ih neki ne shvaćaju ozbiljno, glodavci mogu prenositi razne bolesti i gristi kablove i napraviti veliku materijalnu štetu. Zato je važno reagirati na vrijeme. Prije primjene bilo kakvog sredstva važno je ukloniti razlog njihova dolaska, a to je hrana. Prostor mora biti uredan, čist, bez mrvica, ostatka hrane i otpada. Posebno je loša navika bacanje hrane u WC školjku, jer se time glodavcima osigurava stalni izvor hrane i tada stalno dolaze. Kada je to riješeno, možete prijeći na pripremu smjesi. U manju posudu ulijte malo vode i dodajte pastu za zube s mirisom mente. Zatim miješajte dok se potpuno ne rastopi. Miris mente glodavcima je izrazito neugodan. Nakon toga ubacite malo mljevene, ljute crvene paprike koja im snažno nadražuje dišne puteve. Na kraju dodajte sitno sjeckani svježi češnjak ili češnjak u prahu. Sve dobro sjedinite dok ne dobijete gušću smjesu. Smjesu možete koristiti na nekoliko načina. Jedna mogućnost je da ju zamotate u aluminijsku foliju i oblikujte manje ili veće kuglice. Folija glodavcima smeta jer im je neugodna za zube, a dodatno ih odbija zvuk koji proizvodi kada je grizu ili prelaze preko nje. Kada iz folije osjete jak miris mente, paprike i češnjaka vrlo brzo bježe. Takve kuglice stavite u rupe, prolaze ili pukotine za koje sumnjate da ih koriste. Foliju možete oblikovati u razne oblike, ovisno kakva je rupa ili prolaz kroz koji glodavci prolaze. U zatvorenim prostorima, ako znate odakle glodavci izlaze, možete postaviti veći komad folije premazan ovom mješavinom. Kada budu prelazili preko nje, doživjet će neugodan kontakt s folijom i snažnim mirisima, koji će se prenijeti natrag u njihovo skrovište. Nakon nekoliko dana, ako nemaju dostupnu hranu, vrlo je vjerojatno da će se povući i otići. Ako želite još ovakvih praktičnih savjeta, pretplatite se na kanal i budite u tijeku s novim videima. Pretplata je potpuno besplatna. Hvala vam i lijep pozdrav!